Znači, plaća uprave holdinga i voditeljima podružnica je dignuta manje nego prosječna plaća svim radnicima holdinga, a kad gledamo komunalnim radnicima, puno manje. A u isto vrijeme, ajmo reći i ovaj podatak, da predsjednik uprave Zagrebačkog holdinga sada ima plaću, sada, nakon ovog povećanja, kako je imao predsjednik uprave holdinga 2009. godine. Prije 15 godina. Tako da doista mislim da očito je da, kako bih rekao, da itekako, ajmo reći da članovi uprave holdinga imaju sigurno puno manje plaće nego što imaju članovi uprave sličnih privatnih poduzeća i očito to sigurno što rade ne rade samo zbog novca, inače to ne bi radili. Tako da, i ponovit ću još jednom kako su onda druge gradske vlasti i dosadašnji nadzorni odbor iz Skupštine Zagrebačkog holdinga, ako imate sada predsjednika uprave holdinga koji ima, kažemo, nakon povećanja 20% istu plaću kao neko prije 15 godina, u tome je stvar. Znači, zapravo plaće uprave holdinga se nisu povećavale već zadnjih 10 godina, nisu pratile stopu inflacije i unatoč tome plaće su im povećane manje nego što su povećane radnicima u prosjeku, a komunalnim radnicima puno manje. Evo, iz nekih sindikata dolazi nam informacije kako zapravo i radnici traže novo povećanje s obzirom na situaciju. Ne znam kako to ide, navodno je nekako faza mirenja, ali potaknuti su svime bili da se povećava opet znači upravi. Pa ne znam kako bi mogli biti potaknuti tim povećanjem, ponovit ću još jednom, u istoj godini je povećana plaća radnicima holdinga u prosjeku više nego u upravi, a puno više ako govorimo o komunalnim radnicima koji su najniže bili plaćeni. To je jedna stvar. Druga stvar, mi smo napravili ne samo novi kolektivni sa sindikatima, nego isto tako ispravili povijesne nepravde, kad ne govorimo samo o povećanju osnovice, o povećanju neoporezivih izdataka, nego isto tako govorimo i o de facto novoj sistematizaciji, kroz koju se isto, zato u zbroju govorimo koliko su se povećale plaće, znači kažem, to je negdje oko 24% na razini cijelog holdinga d.o.o. Međutim, ono što bi tu sad volio isto tako istaknuti, kad smo ovdje, u ovoj dvorani, sa sindikatima predstavljali taj dogovor nakon onog štrajka, tada se govorilo o tome da je to socijalni, taj socijalni dijalog će završiti sa socijalnim mirom koji ćemo imati sljedeće 3 godine. Mi smo unatoč tome spremni za inflaciju korigirati i to što je dogovoreno prošle godine, ali za stopu inflacije. O tome vodimo razgovor sa sindikatima, sad je postupak mirenja, ne mi, nego naravno uprava, međutim jesmo i mi direktno komunicirali sa predstavnicima sindikata i ne bi dalje o tome govorio jer mislim da i dalje to se treba dešavati ako je to ikako moguće kao i do sada u postupku mirenja, a ako ne, onda ćemo naravno o tome govoriti ja.